sam Mario Maločan, stoper Hajduka i ovim putem pozdravljam sve gledatelje emisije Hajduk TV. Eurodau Split, vaš najveći Volkswagen partner u Dalmaciji. Službeni dio druge polusezone započeće 26. veljače gostovanjem Zaprešićkog Intera u Splitu. I dok gledate neke od najljepših trenutaka splitske momčadi iz prvog dijela ove natjecateljske godine, recimo kako Hajdukovce očekuje još 12 službenih utakmica, po 6 na poljudu i u gostima. Ja sam Dinko Trebotić, igrač Hajduka. Pozdrav svim gledateljima emisije Hajduk TV. A osim prvotimaca, jučer su s pripremama krenuli i u omladinskoj školi. S radom je nastavilo svih 10 uzrasnih selekcija. Novog trenera dobili su juniori. Umjesto Saše Glavaša, koji je prešao u stručni stožer prve momčadi, s juniorima je prvi trening već odradio Joško Španjić. A gost naše današnje emisije je Hari Vukas, trener kadeta koji su u 2011. godinu ušli sa 9 uzastopnih pobjeda. Juniorima i kadetima ovaj pripremni dio trajat će značajno kraće. S natjecanjima nastavljaju 2 tjedna prije seniora, dakle već u drugom tjednu veljače. Pa evo, jučer su započele s radom sve selekcije, znači kao pripreme za proljetni dio sezone. Od novosti ima to da je dosadašnji trener juniora Saša Glavaš priključen seniorskoj momčadi kao pomoćnik glavnom treneru Goranu Vučeviću. Na njegovo mjesto u upražnjeno mjesto trenera juniora došao Joško Španjić. Što se tiče ostalih stvari, ostalo je sve po starom, znači uče smo započeli s radom. Pa dobro, ako ćemo gledati rezultatski, ne možemo biti zadovoljni s obzirom da je normalno El Dinamo ispred nas na tablici i bodovno, međutim ja bih naglasio da koliko god je bitan taj rezultat, toliko i, ajmo reći, nije bitan. Znači, najbitnije je da isprofiliramo igrače, da ih odgojimo, da jednog dana budu članovi prve momčadi i da budu nositelji Hajdukove igre. Svi smo se odredili prema tome, znači da šta više igrača iz naše omladinske škole bude u početnoj momčadi Hajduka, tako da s te strane, ajmo reći, ne bi trebalo toliko gledati rezultat, iako je on ipak jedno mjerilo nekakvog rada, jel? Tako da kažem, rezultatski nismo baš bili bajni, ali moramo reći da ima dosta igrača koji su potencijali koji bi u narednoj budućnosti mogli konkurirati za prvu momčad. Pa je, to je što se tiče ove kadetskog uzrasta koji vodimo ja i moj kolega Vučko. Pa išli smo, upali smo jedan blackout od 3 utakmice, ali moram toga prije toga naglasiti da smo imali jako dugu pauzu gdje mjesec dana nismo igrali zbog obaveza reprezentacije u 17 koji su imali kvalifikacijski turnir i to nam se zbilja poremetilo, jer je stvarno dosta igrača iz ove naše grupe pozvano u tu reprezentaciju i to nam je jedan postrek i to nam je jedan znak da dobro radimo u školi. Znači 7 igrača je bilo u toj reprezentaciji, ali smo nažalost mjesec dana bili bez prvenstvenih utakmica. Kad se nastavlja tijek sezone, morali smo u kratkom vremenu odigrati nekoliko utakmica koje su bile zaostale i tu se dogodio jedan blackout gdje smo, ne znam, izgubili od Dinama, pa smo u Zagrebu gore protiv Intera, Zaprešića i Sesveta bodovno slabo odigrali. Međutim, nakon toga smo se skupili,
vidio se rad zajednički i nanizali smo sve pobjede do kraja polusezone. Pa je, meni isto to malo čudno, prerano počima, ali vjerojatno je to vezano i zbog ovih kvalifikacijskih turnira reprezentacije. Ponavljam da ta reprezentacija U17, koja je veliki broj naših igrača, da ima ponovo kvalifikacijski turnir u Nizozemskoj krajem 3. mjeseca, a reprezentacija U19 ima u 5. mjesec kvalifikacijski turnir. Tako da je stvarno zgusnut taj raspored i reprezentacije i prvenstva. Sad ove godine se više ne igra ni završnica kupa, ona kao što je prije bilo, nego se igramo kup kao i seniori. Znači, ponovo dolaze 2 utakmice, gostujuće i domaće, tako da će biti jako puno utakmica. Tako da trebamo biti dobro koncentrirani i trebamo se dobro pripremiti za ovaj nastavak sezone. Jasno, prioritet je stvaranje igrača. Pa to je prvi osnovni cilj. Prvi osnovni cilj, mi smo se tako odredili, Hajdukova škola je poznata po tome i prva momčad Hajduka, kao što je i glavni trener Vučević sad rekao, mora brojiti jedno 70-75% igrača iz našeg omladinskog pogona i svi ćemo težiti tome. To nam je zadatak i zbog toga smo svi tu. Mi smo samo jedni prolazni, a najbitnije je, kažem, taj cilj da igrači dođu do prve momčadi. Pa ja moram reći da je zbilja ova kadetska selekcija, znači dječaci 94. godište, pa i ovi mlađi kadeti koji su polako već priključeni tu, znači 95. da ima jako puno kvalitetnih igrača. E sad je pitanje kako će se oni razvijati ovih par godina. Kažem, zato smo mi tu da ih usmjerimo na pravi, na najbolji način. Ja se nadam da ćemo u tome uspjeti, da će od njih, kažem, još jednom ponavljam, ima ih 7 reprezentativaca 94. a 6 reprezentativaca ima iz 95. godišta. Ja se nadam da će iz te grupe igrača možda još neko isplivat, ali da ćemo barem par njih uspjeti isprofilirati da bude jednog dana nosioci prve momčadi Hajduka. Da, i vrlo skoro možda neke vidjeti u bijelom dresu. Pa, nadamo se svi tome. Hvala lijepo i puno sreće. Hvala vama. Ja sam Duje Čop, igrač Hajduka. Pozdravljam sve gledatelje emisije Hajduk TV. U okviru proslave 100 godina Hajduka na Poljudu je otvorena i jedna izložba. Hajdukovo stoljeće uz iseljeništvo naziv je ove dokumentarne izložbe postavljene u smeđem salonu Poljudskog stadiona, a prikazuje između ostalog i članke iz novina i fotografije s nezaboravnih Hajdukovih gostovanja diljem svijeta. Ovom se prigodom obilježava i 70 godina od prve turneje Splitske momčadi. Podsjetimo, još davne 1931. Hajdukovci su gostovali u Južnoj Americi. Hajdukovi prvotimci, dakle, od jučer su krenuli s pripremama za nastavak sezone. Do iduće srijede će raditi u Splitu kad kreću prema Turskoj Antaliji, gdje će boraviti 2 tjedna. Najsvježije vijesti iz Turske moći ćete pratiti putem Hajduk HR-a i Hajduk TV-a. Odlasku bijelih na dvotjedne pripreme značajnije ćemo se posvetiti za tjedan dana. Hvala vam što ste proveli posljednjih pola sata u društvu emisije o našoj prvoj ljubavi.